ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Braćo i sestre, u svoje riječi Gospodin danas pred nas stavlja put učenika prema Emausu i u tom putu vidimo i naš kršćanski hod. I kako ovi učenici iz Emausa, tako i mi ponekad idemo svojim hodom prema nebu, prema nebeskom Jeruzalemu, a ponekad i okrećemo leđa tome nebu, idemo krivim putovima. Zahvalimo Gospodinu za sve one trenutke kada smo hodili u dobrom smjeru, a pokajmo se za sve one svoje grešne putove i utecimo Božjem milosrđu koje je veće od svakog našeg pada. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješi vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za mene, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Te blagoslivljamo.
pomolimo se. Bože, nek se Tvoj narod vazda raduje, što si mu obnovio mladost duha. Vratio si mu dostojanstvo sinova i kćeri, utvrdi ga u nadi da će uskrsnuti. Po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vijekova. Čitanje djela apostolskih. Na dan pedesetnice ustade Petar zajedno s jedanaestoricom, podiže glas i prozbori: Židovi i svi što boravite u Jeruzalemu, ovo znajte i riječi mi poslušajte. Isusa Nazarećanina, čovjeka kojega Bog pred vama potvrdi silnim djelima, čudesima i znamenjima, koja, kao što znate, po njemu učini među vama, njega predana po odlučenu naumu i promislu Božijem, po rukama bezakonika razapeste i pogubiste. Ali Boga uskrisi, oslobodivši ga grozote smrti, jer ne bijaše moguće da ona njime ovlada. David doista zanj kaže: Gospodin mi je svagda pred očima, jer mi je s desna da ne posrnem. Stog mi se raduje srce i kliče jezik, pa i tijelo mi spokojno počiva, jer mi nećeš ostaviti dušu u podzemlju, ni dati da pravednik tvoj truleži ugleda. Pokazat ćeš mi stazu života, ispuniti me radošću lica svoga. Braćo, dopustite da vam otvoreno kažem, praotac je David umro, pokopan je i jednomu među nama groba sve do današnjega dana. Ali kako je bio prorok i znao da mu se zakletom zakle Bog plod utrobe njegove posaditi na prijestolje njegovo, unaprijed je vidio i navijestio uskrsnuće Kristovo. Nije ostavljen u podzemlju, niti mu tijelo truleži ugleda. Toga Isusa uskrisi Bog, svi smo mi tomu svjedoci. Desnicom, dakle Božijom uzvišen, primio je od Oca obećanje, Duha Svetoga, izlio ga kako i sami gledate i slušate. Riječ Gospodnja. Stazu kuži.
Čítanie prvej poslanice svätoga Petra apostola. Ľubljeni, ako otcem nazývate njega koji nepristrano svakome po dijelu sudi, vrijeme svoga proputovanja proživite u bogobojaznosti. Ta znate da od svog ispraznog načina života što vam ga oci namriješe, niste otkupljeni nečim raspadivim, srebrom ili zlatom, nego dragocjenom krvlju Krista, jaganjca nevina i bez mane. On bijaše do duše predviđen prije postanka svijeta, ali se očitova na kraju vremena radi vas koji po njemu vjerujete u Boga, koji ga uskrisi od mrtvih, te mu dade slavu, da vjera vaša i nada bude u Bogu. Riječ Gospodnja. Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. Onog istog dana, prvog u tjednu, dvojica Isusovih učenika putovala su u selo koje se zove Emaus, udaljeno od Jeruzalema 60 stadija. Razgovarahu međusobno o svemu što se dogodilo i dok su tako razgovarali i raspravljali, približi im se Isus i pođe s njima, ali prepoznati ga bijaše uskraćeno njihovim očima. On ih upita što to putem pretresate među sobom. Oni se snuždeni zaustave, te mu jedan od njih imenom Kleofa odgovori: Zar si ti jedini stranac u Jeruzalemu, te ne znaš što se u njemu dogodilo ovih dana? A on će, što to? Odgovore mu, pa ono s Isusom Nazarečaninom, koji bijaše prorok, sila na djelu i na riječi pred Bogom i svim narodom, kako su ga glavari svećenički i vijećnici naši predali da bude osuđena smrt, te ga razapeli. A mi se nadasmo da je on onaj koji ima otkupiti Izraela. Ali osim toga, ovo je već treći dan što se to dogodilo, a zbuniše nas i žene neke od naših. U praskozorje bijahu na grobu, ali nisu našle njegova tijela, pa dođoše te rekoše da su im se ukazali anđeli koji su rekli da je on živ. Odoše na to i neki naši na grobi nađoše kako žene rekoše, ali njega ne vidješe. A on će im: O bezumni i srca spora, da vjerujete što god su proroci navijestili, nije li trebalo da Krist sve to pretrpi, te uđe u svoju slavu? Počevši tada od Mojsija i svih proroka, protumači im što u svim pismima ima o njemu. U to se približe selu kamo su išli, a on kao da htjede dalje. No oni navaljivahu: Ostani s nama, jer zamalo će večer i dan je na izmaku. I uniđe da ostane s njima. Dok bijaše s njima za stolom, uze kruh, izreče blagoslov, razlomi, te im davaše. U to im se
otvore oči, te ga prepoznaše, a on im iščeznu s očiju. Tada rekoše jedan drugome, nije li gorjelo srce u nama dok nam je putem govorio, dok nam je otkrivao pisma? U isti se čas digoše i vratiše u Jeruzalem, nađoše okupljenu jedanaestoricu i one koji bijahu s njima. On im rekoše doista uskrsnu Gospodin i ukaza se Šimunu. Na to oni pripovjede ono s puta i kako ga prepoznaše u lomljenju kruha. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Braćo i sestre, čuli smo nama vrlo drag evanđeoski ulomak koji slušamo uvijek nakon Uskrsa i radnja se događa baš na današnji dan. Nedjelja, kaže nam evanđelist Luka, prvi dan u tjednu, danas. I promatramo hod dvojice učenika koji idu od Jeruzalema prema Emausu. I kao što sam na početku rekao, u tom hodu učenika od Jeruzalema prema Emausu mi možemo vidjeti model jednog kršćanskog hoda i možemo vidjeti poteškoće s kojima se jedan kršćanin susreće u svome hodu kada putuje prema nebu, kada putuje prema Gospodinu. Mi znamo koliko su otprilike ti učenici putovali, kaže nam evanđelist Luka da se radi o 60 stadija. To je udaljenost od 12 km, udaljenost između Siska i Petrinje. Evo, to je relacija koju su trebali proći ovi učenici. I mi želimo vidjeti što nama Gospodin danas govori kroz svoju riječ. Ovo je živa Božja riječ i kako je govorila prije 2000 godina, tako govori i danas. Što su učenici radili na tom svom putu? Mi čujemo kakve ih je Isus zatekao, kaže, putovali su u Emaus i razgovarahu međusobno o svemu što se dogodilo. Nama su svima, nažalost, poznate one situacije kada razgovaramo o trećoj osobi koje nema. I onda se treća osoba pojavi i mi postanemo svjesni kako je ta osoba tu. I to su situacije kada nam je neugodno. Međutim, ovim učenicima nije bilo neugodno. Razgovarali su o Isusu, ali nisu prepoznali da je to Isus kada je došao k njima. Kaže nam Luka, ali prepoznati ga bijaše uskraćeno njihovim očima. I oni su u startu imali jedan krivi stav, da je sve gotovo, da je sve završilo. Međutim, Isus ih ne napada. Isus im ne govori, vi ste ovakvi i onakvi, govorite krivo, razmišljate krivo, niste dovoljno dobri. Isus hoda s njima. Isus pušta ovu dvojicu učenika da se oni izraze, da oni kažu kako oni vide cijelu stvar, što se događa u njihovim srcima. Dakle, oni su razgovarali o događajima koji su poslije opisani u evanđelju. I mi slobodno možemo proširiti i reći da su ova dva učenika, da su tumačili Isusov život, Božju riječ koju su čuli, koju su vidjeli, ipak nešto nije bilo u redu, nešto nije štimalo. I nas zanima što u ovom kršćanskom hodu, u hodu ova dva učenika nije bilo u redu. Zanima nas što nije bilo dobro, što nije bilo u redu, jer sve je naizvan izgledalo, možemo reći, super. Dva Isusova učenika razgovaraju o Isusu. Možda se i nama događaju slične pogreške koje ćemo poslije spomenuti i koje nas u našem kršćanskom hodu mogu koštati glave, to jest mogu nas koštati neba. Ali Bogu hvala na njegovoj riječi koja nas usmjerava, koja nam pokazuje pravi put.
Evanđelist nam navodi ime jednog učenika, kaže on se zove Kleofa. Ime drugog učenika nije navedeno, zato što taj drugi učenik mogu biti ja, možeš biti ti, može biti župnik, može biti bilo koja osoba na ovome svijetu. Svatko od nas može biti taj učenik koji je, kako kaže Isus, bezuman i spora srca. I prva stvar koju učimo u hodu ove dvojica učenika je sljedeća. Kada ih Isus pita što to putem među sobom pretresaju, oni odgovaraju, zar si ti jedini stranac u Jeruzalemu koji ne zna što se dogodilo? I Luka je, evanđelist Luka je jako često ironičan. Kaže, zar si ti jedini stranac u Jeruzalemu koji ne zna što se dogodilo? A zapravo Isus jedini zna što se dogodilo. On jedini zaista zna što se dogodilo u ta tri dana. Ova dva učenika govorili su o Isusu i nisu ništa postigli. Mnogo toga su znali, ali im ništa nije koristilo. Ispričali su Isusu sve što je on učinio. Znanje je bilo, možemo reći, savršeno. I kako je rekao jedan naš svećenik, ova dva učenika sigurno bi pobijedili na vjeronaučnoj olimpijadi. Međutim, nisu bili na dobrom putu. Postoji nešto više od toga da govorimo o Bogu. Govoriti o Bogu nikako nije loše, ja upravo govorim o Bogu. Ali važnije od toga da govorimo o Bogu jest govoriti s Bogom. Govoriti s Bogom. Tek kada ovi učenici počinju razgovarati s Isusom, tada se njihov život mijenja. Njihov život se nije mijenjao u tome što su govorili o Gospodinu, što je svakako dobro, nego se njihov život počeo mijenjati kada su počeli razgovarati s Gospodinom. I pouka u ovom prvom koraku učenika iz Emausa je tada, prije nego što govorim o Bogu, razgovaram s Bogom. Razgovaram često, razgovaram dugo i razgovaram redovito. Druga stvar koju nas uče ovi učenici je sljedeća. Oni su odlazili iz Jeruzalema, na što ćemo se i kasnije vratiti, a u Jeruzalemu su bili ostali učenici, premda uplašeni, u strahu, kakvi takvi, ali to je zajednica koju Isus ostavio. Ova dva učenika okreću leđa toj zajednici, okreću leđa Jeruzalemu, okreću leđa onoj zajednici koju je Isus ostavio iza sebe da bi tumačila njegovu riječ. Rekao je da će im Duh Sveti dozivati u pamet stvari. Božju riječ ne možemo ispravno shvatiti ako živimo izvan crkve. Nadalje, ovi učenici tumače život Isusa Nazarečanina, tumače život Isusa proroka, tumače život Isusa koji je bio sila na djelu, koji je činio mnoga čudesa, ali je ipak za njih bio samo čovjek. Oni u njemu nisu prepoznali Krista pomazanika, sina Boga živoga, kako kaže Marko 16:16. Božju riječ ne smijemo nikada tumačiti tako naturalistički, promatrajući Isusa tek kao jednog čovjeka koji je činio zaista velika djela i koji nam daje moralne smjernice o tome kako biti dobar čovjek, ali cilj kršćanstva nije biti dobar čovjek, nego je cilj kršćanstva doći u nebo. U nebo ne ulaze dobri, nego u nebo ulaze Božji. U nebo ulaze Božji. I čak kada su žene rekle ovim učenicima, Kleofi i tome drugom, da su vidjeli prazan grob, da je viđen anđel koji je rekao da Isus uskrsno, ova dva učenika ne vjeruju. Oni su zbunjeni, zašto? Zato što su već unaprijed odredili da su takve stvari nemoguće. Nemoj okretati leđa zajednici. Nemoj otići od Isusove zajednice, od tijela Kristova. To znači otići od Isusa. I vidimo da su ovi učenici bili snužđeni.
kada su okrenuli leđa zajednici i kada su pokušali sami, oni su bili snužđeni. I to je druga poruka koju nam daje današnja riječ. Nemoj okretati leđa zajednici, kakva god ona bila. Igrati solo u kršćanskom životu znači kroz život ići snužđen. Igrati solo u kršćanskom životu znači kroz život ići snužđen. Nadalje, mi danas zaista ne znamo gdje se nalazilo mjesto koje se zove Emaus. Osim da je to bila udaljenost 12 km od Jeruzalema, postoji nekoliko lokacija za koje se pretpostavlja, ali ne znamo zaista je li to bilo sjeverno, južno od Jeruzalema. I jedna od teorija jest da se radi o mjestu koje je u Rimskom carstvu od strane Rimljana izgrađeno kako bi bila jedna vojna baza nedaleko od Jeruzalema i vjerojatno je nakon pada Rimskog carstva koncem 5. stoljeća to mjesto je uništeno. I mi u tom hodu cijelo vrijeme uočavamo jednu napetost između Jeruzalema i između Emausa. I u Svetom pismu je jako važan smjer u kojem netko ide. Jako je važno gdje nečiji hod smjera. Mi se nalazimo u ovom evanđelju u 24. poglavlju Luke, ali u 9. poglavlju čitamo jednu jako važnu rečenicu. Evanđelist nam kaže da krenu Isus sa svom odlučnošću prema Jeruzalemu. I od tog 9. poglavlja prema Luki, cijeli Isusov hod smjera prema Jeruzalemu, gdje će Gospodin položiti svoj život za tebe i za mene i otvoriti mi put neba svojom smrću, svojom mukom i svojim uskrsnućem. I Emaus je kao vojna baza simbol onog svjetovnog, onog silovitog, nasilnog, prolaznog, propadljivog, materijalnog, prizemnog. A s druge strane, znamo kako Ivan u Otkrivenju govori o Jeruzalemu kao onomu što predstavlja nebo, govori stalno o nebeskom Jeruzalemu. Ova dva učenika okreću leđa nebeskom Jeruzalemu i kreću prema Emausu, prema nečemu što je simbol sile, nasilja i svega propadljivog i prolaznog. Rimljani su razapeli Isusa, a ova dva učenika okreću leđa zajednici i idu upravo prema njima. Svoj život stavljaju u taj smjer. I ne samo da vidimo napetost između tog Emausa i Jeruzalema, tu također vidimo dva puta koja su pred svakime od nas. Isusov put i put ovoga svijeta. I svatko od nas ima svoj put ovoga svijeta na koji će često zakoračiti. Svatko od nas ima jedno područje na kojem se bori više nego na drugomu. I važno je prepoznati to područje, a ne tek tako se pomiriti da sam tu slab i slaba i da jednostavno ne mogu bolje. Poruka koju nam nadalje donosi ove evanđelje jeste da ti i ja, brate i sestro, prepoznamo svoje Emause u životu. Da prepoznamo ona mjesta gdje bježimo kada okrećemo leđa nebeskom Jeruzalemu, kada okrećemo leđa Gospodinu. Koja je to moja loša navika u koju neprestano idem i mislim da će mi donijeti radost, iako sam se nebrojeno puta osvjedočio i osvjedočila da mi donose samo tugu i da mi donose samo snužnost i žalost. Važno je prepoznati svoj Emaus i u ime Isusovo nad njime proglasiti rat i u Isusovo ime pobijediti i svoj život za njega promijeniti. Kao jedan četvrti korak vidimo da su učenici puno toga ispričali o Isusu, ali kao što smo rekli, znanje ih nije spasilo. Znanje ne spašava. Iako sam diplomirao teologiju i znam puno toga o Isusu, to me neće spasiti. Ne spašava znanje o Isusu, iako je jako dobro i ide nam u prilog,
nego nas spašava iskustvo Isusa. Iskustvo Isusa spašava. I mi bismo znali također reći sve što su rekli ovi učenici, ali trebamo se, braćo i sestre, čuvati razmišljanja da smo s Isusom dovoljno dobri. Trebamo se čuvati razmišljanja da smo dovoljno dobri kršćani. Trebamo se čuvati razmišljanja da ne treba pretjerivati u svojoj vjeri. Trebamo se čuvati razmišljanja da dovoljno molimo, da nismo ni sa kime u zavadi, čuvati se razmišljanja da nismo nikoga ubili, da ima gorih od nas. Svesti svoju vjeru na ove stvari značilo bi pristati na jedan polovičan odnos. A kakav odnos svatko od nas želi sa svojim bližnjima, sa svojim prijateljima? Želimo da drugi idu s nama do kraja. Ne želimo da nas drugi shvaćaju polovično, da idu s nama do pola, a kada postane preteško da odustanu, da se povlače. Želimo duboke odnose. A kakav tek odnos treba imati s Gospodinom? To je četvrta pouka ovog evanđelja, da biti Isusov učenik znači ići s Isusom do kraja. Ići s Isusom do kraja i pitati se što još mogu učiniti. Što još mogu učiniti u svome kršćanskom životu. Na koncu, ono što zapravo postaje jako važno jest to da su ovi učenici svoje iskustvo hoda s Isusom podijelili, čitamo nekoliko redaka kasnije u Lukinom evanđelju, podijelili su s učenicima, s Isusovim apostolima koji su bili u strahu i zatvoreni. Drugim riječima, oni su im svjedočili, govorili su im o tome što je Isus u njihovom životu učinio. Te apostole Isus kasnije šalje da govore drugima o svome iskustvu s Isusom. A ovim učenicima iz Emausa su posvjedočile žene koje su bile na groblju. I vidimo kako postoji jedan lanac. I zbog toga što je netko htio posvjedočiti o svome hodu s Isusom, zato se ti i ja danas nalazimo ovdje, u stanju u kojem jesmo kao Isusovi učenici. Zato što se netko nije htio uskratiti i nije htio zatajiti svoj odnos s Isusom, nego je htio posvjedočiti. Isus je u mome životu učinio to i to. Ja želim da i ti svoj život predaš Isusu, koji će ga skroz promijeniti i učiniti tako lijepim. Dobro je, brate i sestro, ne isključiti se iz toga lanca, nego svjedočiti svoju vjeru u okolnostima i na način na koji to možemo. Ja ću kao svećenik teško doći na tvoje radno mjesto, u tvoju kancelariju, u tvoj razred, predavaonu na fakultetu ili obitelj. Ali tamo tebe Gospodin šalje. I zato nahranjen i nahranjena njegovom riječju i duhovno pričešćen i pričešćena, svjedoči Gospodina u svome životu, u svojoj obitelji, na svome radnom mjestu, među svojim prijateljima. Pokaži kako je lijepo biti kršćani. Ali nemoj samo govoriti o Bogu, nego prije toga razgovaraj s Bogom. A sada ustanimo i ispovjedimo vjeru koju su nam predali sveti oci. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja.
i u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu ispovjeda jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Braćo i sestre, naš je uskrsli Gospodin svojim učenicima na putu u Emaus očitovao blizinu i ljubav. Zamolimo ga da se i nama pokaže suputnikom i pomoćnikom u svim našim životnim lutanjima. Govoreći zajedno, Kriste, živote naš, usliši nas. Kriste, živote naš, usliši nas. Da crkva koju si osnovao djelovanjem Tvoga duha izvršava zadaću navještanja s oduševljenjem i ljubavlju prema svakome stvorenju, molimo Te. Kriste, živote naš, usliši nas. Da službenici Tvoje crkve ostanu vjerni obećanjima koja su dali i svetim životom predvode narod koji si im povjerio, molimo Te. Kriste, živote naš, usliši nas. Da ljudi u kulturi, prosvjeti, znanosti i politici budu pravi promicatelji istinskih životnih vrijednosti, molimo Te. Kriste, živote naš, usliši nas. Da razočaranima, ožalošćenima, porobljenima i obespravljenima pošalješ ljude koji će im pokazati nježnost i dobrotu nebeskoga Oca, molimo Te. Kriste, živote naš, usliši nas. Da nama koji smo se ovdje sabrali na euharistijsko slavlje otvoriš pamet i srce kako bismo Te prepoznavali u svakome čovjeku s kojim se sretnemo, molimo Te. Kriste, živote naš, usliši nas. Za zdravlje svih oboljelih od koronavirusa, za snagu zdravstvenim djelatnicima i svima odgovornima u borbi s ovom pandemijom, da našu domovinu i cijeli svijet poštediš trpljenja i smrti, a ispuniš nadom u pobjedu života, molimo Te. Kriste, živote naš, usliši nas. Da naše pokojne obraduješ zajedništvom života u presvetome trojstvu na vječnoj gozbi Tvoje ljubavi, molimo Te. Kriste, živote naš, usliši nas. Gospodine Isuse Kriste, poslušaj molitve što ih Sveta Crkva izriče u ovom spomenčinu Tvoga vazmenoga otajstva i prinesi ih Ocu svome i našemu, koji s Tobom i Duhom Svetim živi i kraljuje u vijeke vjekova.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primio Gospode žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Primi, Gospodine, darove svoje raspjevane crkve, Ti si uzrok tolikom veselju, daj da nam prijeđe u vječnu radost, po Kristu Gospodinu naše. Gospodin s vama. Srca i mama Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito u ovo svečanije slavimo, kad je Krist žrtvovan, naš vazmeni jaganjac. On se sveudin za nas prinosi, vječno nas zagovara i pred tobom brani, jednom žrtvovan više ne umire, jednom ubijen za uvijek živi. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosnom vazmenom radošću, a i višnje sile i s njima anđeoske vlasti zajedno pjevaju pjesmu tvoje slave, govoreći bez prestanka. Sveci, Gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo, koje će se za vas predati.
Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navješamo. Tvoje uskrsnuće slavimo. Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Vladom i sveukupnim svečenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara, koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blažnom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blažnim Josipom njezinim zaručnikom, s blažnim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo o Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu, iz Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda,
čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Hrista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Tijelo Kristovo sačuvalo me za život vječni. Krv Kristova sačuvala me za život vječni.
pomolimo se. Pogledaj, Gospodine, svoj narod, Ti si ga obnovio tajstvima vječnoga života. Daj mu da dostigne slavu neraspadljivosti uskrsnuću tijela po Kristu Gospodinu naše. Za sve preminule i oboljele od koronavirusa i one koji skrbe o njima, molimo zajedno, Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Pokojnima pokoj vječni daruj, Gospodine. I svjetlost vječna svjetlovanje. Neka počivaju u miru Božjem. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Bog vas je otkupio smrću svoga jedinca, te postadoste djeca Božja. Nek vas obraduje svojim blagoslovom. Krist vam je dao puninu prave slobode, nek vas učini dionicima vječne baštine. Po krštenju ste u njemu vjerom uskrsnuli, živite svetim životom, da ga jednom sretnete u vječnoj domovini. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vazda. Idite u miru, aleluja, aleluja.